Dobar dan, moje ime je Melisa i obraćam se ispred Agencije za nekretnine Novi Dom iz Bihaća. O Agenciji za nekretnine Novi Dom ne treba mnogo govoriti. Imamo najnižu proviziju u iznosu od 2,8% po završenom poslu. U njenom radu svjedoči na stotine prodanih nekretnina, iznajmljenih stanova, poslovnih prostora, zadovoljnih kupaca i prodavaca. Osmogodišnje iskustvo u polju nekretnina, prava, finansija, građevine stavlja nas u zavidan položaj u odnosu na ostale. Mi ne obećajemo, mi ne prodajemo nekretninu da bismo prodavali, već da bismo ju prodali. Naša provizija je samo 2,8% po završenom poslu od dogovorene cijene nekretnine, bez naknade za preuzimanje posla za nekretnine iz područja grada Bihaća. Kupcima ne naplaćujemo proviziju. Mnogo je razloga da svoju nekretninu prodajete putem Agencije za nekretnine Novi Dom, a pitate se zašto? Zato što imamo bogato osmogodišnje iskustvo na ovim područjima u radu s nekretninama. Zato što imamo visoko obrazovan kadar, također sa iskustvom iz domena prava, finansija, katastra nekretnina, pa čak i građenja. Zato što imamo listu potencijalnih kupaca koji su se direktno obratili Agenciji Novi Dom da potražuju određenu nekretninu. Zato što znamo kako tržište diše. Zato što imamo na stotine prodanih nekretnina, zadovoljnih kupaca i prodavaca. Zato što nam je najveća nagrada za uspješno završen posao osmijeh na licima naših klijenata. Svakako nas posjetite u Bihaću, u ulici Bosanska broj 9, na trgu preko puta općine, te se uvjerite u način našeg poslovanja. Posavjetujte se s nama, porazgovarajte sa ekspertima iz domena nekretnina. Također nas možete kontaktirati na neki od naših brojeva telefona, Viber i WhatsApp 066 885 399 ili 062 708 427, odnosno fiksni broj telefona je 037 941 419. Javiti nam se možete i putem e-maila info@novidom.ba. Za više informacija o nama i našem radu posjetite naš website www.novidom.ba. Ponavljam, naša provizija je 2,8% po završenom poslu. Veselim se našem susretu.